Dragi moji, malo sam zakasnila da snimim ovaj zalaz sunca, ali mislim da sve jedno još vidite malo svjetla na horizontu, kako sunce polako, kao da ulazi u more. To je samo tako izgleda. Trebala sam doći malo ranije, ali evo, dan se skratio, 10. je mjesec, ima još puno svjetla i još se malo vidi. Ona divna boja zalaza sunca.